Grad Opatija, Opatija 21 i Festival Opatija potpisali su ugovor s Hrvatskom radio televizijom u nastavku održavanja projekta Glazbeni dani HRT-a i izbora hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije Dore u Opatiji i to naredne 3 godine. Ugovor o nastavku realizacije potpisali su gradonačelnik Dujmić, ravnatelj HRT-a Kazimir Bačić, direktor tvrtke Opatija 21 Štok i ravnatelj Festivala Opatije Ernij Đigante Dešković. Potpisivanje ugovora zaključeno je s najbolje želje za uspjeh naše ovogodišnje predstavnice Albine Grčić, koja će s pjesmom TikTok nastupiti na natjecanju u Rotterdamu. Meni je zapravo izuzetno drago da smo prije 3 godine ponovo, nakon jedne stanke, pokrenuli taj projekt Dora u Opatiji i mislim da se u ove protekle 3 godine zapravo pokazala opravdanost i dobra vizija cijelog tog projekta. I zbog toga i danas ovdje sad potpisujemo jedan sporazum koji će osigurati da se Dora odvija ovdje u Opatiji prekrasno sljedeće 3 godine.